Ducha Svetoga. Amen. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Dobri Bože, blagoslovi ovu večer, blagoslovi naše srce, naše misli, naše riječi koje izgovaramo, naše susrete s ljudima. Podari nam sve ono što nam je potrebno da bi živjeli u slobodi, u dostojanstvu, na našem putu prema nebu. To te molimo po Kristu Gospodinu našemu. Amen. Sveti Ivane Apostole, moli za nas. Blaženi Alojzije Stepinac, moli za nas. Sveti Ivane Pavle II, moli za nas. Svi sveci i svetice Božje, moli za nas. I neka nas sve čuva i blagoslovi svemogući Bog. Otac, Sin i Duh Sveti. Amen. Dobrodošli u župu Svetog Ivana Apostola. Izvolite sjesti, ugodno se sjećati, a vama prepuštam riječ. Hvala Bogu. Hvaljen Isus i Marija, dragi prijatelji. Evo, zahvaljujem naravno našem dobrom Bogu da nas je večeras ovdje okupio, ali Bog uvijek surađuje s ljudima i traži suradnju, pa moramo zahvaliti i vašem župniku koji je danas evo i dopustio, imao povjerenja u ovo moje svjedočanstvo da ovdje večeras se okupimo, ali isto tako želim zahvaliti i svom prijatelju Ivanu Mohariću koji je eto zamolio župnika da dopusti ovo svjedočanstvo, pa evo zahvaljujem i njima dvojici od srca. Pa nekako posebno mi je drago da sam u utrinama, zato jer jedan lijepi dio svog, ajmo reći, početka bračnog života smo proveli upravo tu u utrinama, supruga Vlatka i ja. Tu smo izrodili, koliko se sjećam, i četvoricu sinova od naših šest. Tako, u stvari, dvojicu smo ovdje izrodili, a dvojica su prije rođena u Folnegovićevom. Tako da nekako utrine, kad god prolazimo prema Velikoj Gorici ovim dijelom, sad više koristimo i onu obilaznicu gdje živimo, jel, u Velikoj Gorici zadnjih 15 godina, uvijek sa sjetom bacimo pogled na ovaj neboder tu kod Zlatara gdje smo živjeli na 14. katu. Tako da evo, baš mi je drago što sam večeras ovdje u utrinama. Evo, hvala Bogu, vi sad imate ovdje crkvu. Sjećam se u moje vrijeme da još nije bilo crkve. Taman kad smo mi odlazili, crkva se počela graditi. To je negdje, sad možda ću nešto fulat, ali negdje krajem prošlog stoljeća je počela ta priča oko crkve. Tako da, evo, hvala Bogu da što više crkvi bude u Novom Zagrebu, jer nažalost, tako je prije bilo da Novom Zagrebu nije trebalo ni crkve i u navodima nije trebalo ni Boga, ali evo, hvala Bogu, to se mijenja. Večeras u stvari, evo, tema je nekako od svih mojih svjedočanstava, preživio sam Vukovar i Ovčaru. Ova moja knjiga glavnu poruku nosi: nikada u životu ne smemo izgubiti vjeru i nadu. I ova moja knjiga Preživio sam Vukovar i Ovčaru i to moje svjedočanstvo otvara i malo neke druge priče u mom životu. I naravno da večeras ne svjedočim sebe, niti je poanta da sebe predstavim u nekakvom svjetlu heroja, jer vrlo često ljudi to tako dožive kad čuju sve što sam proživio. Ali ovo moje svjedočanstvo ponajprije je svjedočanstvo samoga živoga Boga. I vi ćete, i već ovdje ima i dosta ljudi koji znaju za ovu temu, koji su i pročitali knjigu, ali ćete i vidjeti zašto to je tako. Ovo je svjedočanstvo Božje ljubavi, milosrđa, dobrote koje je dobri otac pokazivao u mom životu spašavajući me sa dva najveća vukovarska stratišta, prvo Ovčare, zatim Velepromete, ali isto tako jedno svjedočanstvo općenito kako je Bog ljubio mene kao čovjeka i kada sam padao i kada sam se dizao i kada sam lutao od njega i kada sam bio u nekim svojim teškim situacijama, Bog nije odustajao od mene i jednostavno zato danas nekako i imam hrabrosti i želje i zahvalnosti na kraju krajeva progovoriti i svjedočiti o svim njegovim djelovanjima.
A upravo taj dobri Bog sve je nas pozvao da budemo njegovi svjedoci i vjerojatno svaki od nas ovdje ima nekakvo svoje svjedočanstvo koje bi mogao ispričati drugima, gdje bi prepoznali zaista tu Božju ljubav, milosrđe, dobrotu i sve ono što on čini u našim životima. Također ovo svjedočanstvo će biti i svjedočanstvo i žrtve i stradanja i patnje našeg naroda 91. godine, osobito u Vukovaru. Ali naravno, mi kao kršćani dobro znamo kada bi o Isusu samo govorili, o njegovoj muci, patnji, stradanju, da to ne bi bila punina niti potpunost. Ipak iz svega toga je došlo nešto savršenije, nešto bolje, nešto u biti što je i naše spasenje, a to je uskrsnuće. Nekako pokušavam koliko mogu identificirati i stvaranje naše domovine upravo kroz tu Božju jednu dimenziju, da je upravo na toj žrtvi, stradanju i patnji nekako i uskrsnula naša domovina. Pa evo, prije nego što krenemo u samu bit svjedočanstva, htio bih se pozvati na naš najveći katolički kršćanski autoritet, to je naš Papa Franjo. U kontekstu toga kada nas pitaju dobro zašto više o tome govorite, zašto spominjati rat, zašto se podsjećati svega toga. Međutim, Papa Franjo je nešto zaista duboko rekao u nekoliko rečenica kada je slušao u Sarajevu dvojicu svećenika i jednu časnu sestru u njihovim svjedočanstvima koji su također prošli Golgotu zarobljeništva, i kada je slušao njihovu patnju, on je otprilike rekao sljedeće. Svjedočanstva govore sama za sebe. I to je jednostavno memorija vašega naroda. I narod koji zaboravlja svoje sjećanje nema budućnosti. Ovo je sjećanje vaših otaca, majki, predaka u vjeri. Govorili su nam samo troje. Iza njih stoje toliki koji su propatili isto. Draga braćo i sestre, nemate pravo zaboraviti vašu povijest. Ne za osvetiti se, nego za biti mirotvorac. Ovo je samo nekoliko rečenica, ali nekoliko rečenica koje otvaraju gotovo puno toga više. Gotovo otvaraju jedno cijelo sveto pismo, riječ Božju. Pa evo, kada samo govorimo o povijesti, evo ovdje je najljepša, najsavršenija, najbolja knjiga u povijesti čovječanstva, i da upravo ljudi nisu pisali i zapisivali Božje i svete stvari, da li bi mi danas bili to što jesmo? Naravno da ne bi. I upravo ovdje Papa Franjo u tom kontekstu govori o ljudskoj povijesti. Mi znamo koliko u Svetom pismu se upravo Izraelci kroz molitve pozivaju na svoju povijest. Ali zašto? Zato jer u ljudskoj povijesti od početka stvaranja Bog je dio naše povijesti. Bog na neki način uvijek sa čovjekom prolazi svu njegovu i patnju i stradanje i vodi ih i do pobjede kada oni imaju pouzdanje u njega. I zato Papa Franjo i kaže da mi nemamo pravo zaboraviti svoju povijest. Isto tako, stvaranje jedne zemaljske domovine je zasigurno sveta stvar. Odluka o obnovi Hrvatske države nakon gotovo 10 stoljeća donesena je na nebu, i to si svi moramo posvijestiti. Da ta odluka nije donesena na nebu, mi sigurno ne bi mogli doći do svoje domovine. Mi na kraju ne bi pobijedili u toj čudesnoj borbi za našu domovinu. Ja ću u tom kontekstu malo dati neke dokaze koliko je ta pobjeda u Domovinskom ratu naša zaista bila čudesna. I upravo u toj svetoj stvari stvaranja jedne zemaljske domovine, Bog naravno poziva čovjeka na suradnju. I ti ljudi, to jest mi, tih godina, pa mogu reći mladići od nekih 16-17 godina, pa i možda ti stariji koji su bili, odazvali su se u tom trenutku i mi smo krenuli uz Božju pomoć stvarati našu domovinu. Naravno, u tom stvaranju naše domovine i u tom Božjem zadatku mi smo i dobivali neke određene uloge, svaki od nas. Neko je dobio u tom trenutku ulogu biti politički vođa, neko duhovni vođa, neko je bio zapovjednik na terenu, neko obični vojnik. Naravno da je najteže razumjeti uloge mučenika ili možda uloge stradalnika, oni koji su bili teško ranjeni i tako dalje. Međutim, svaka od tih uloga ima sigurno svoj smisao i ni jedna od tih uloga, pa i čak ta mučenička, nije uzaludna. Ja sam nekako dobio jednu možda drugačiju ulogu, iako sam u jednom dijelu bio i sudionik tih mučeništva, ali zasigurno da sam i dobio jednu ulogu svjedoka. Ovdje Papa Franjo govori, slušajući ovih troje ljudi, kaže, govorili su nam samo troje, a iza njih stoje toliki koji ne mogu govoriti. I vjerujem danas da sam ja zasigurno i glas vapaja tih mučenika koji ne mogu govoriti. Naravno, u ovako velikoj i svetoj stvari, a rekao sam na početku da je odluka o Hrvatskoj domovini donesena na nebu kod samoga Oca,
I u toj velikoj stvari u kojoj sam sudjelovao, ta velika sveta stvar zasigurno nadilazi sve moje i dobro u životu što sam učinio, a nažalost i ono loše čega je bilo i od čega ja ne bježim i o čemu ću i večeras progovoriti ukratko. Na kraju, to dobro moje u životu, ponajprije i moja obitelj, moja supruga, moji šestorica sinova, sada već i dvije unučice, ali ta sveta stvar u kojoj sam sudjelovao nadilazi čak i to. Također, mi o Domovinskom ratu ne možemo ispravno govoriti, niti potpuno, niti možemo razumjeti sve odgovore, naravno prije toga pitanja koja nam se postavljaju, ako to ne promatramo upravo na toj razini da smo tih godina mi dobili zadatak od Boga stvoriti našu domovinu. I sve što se u tom kontekstu događalo, pa i ovo što ću večeras svjedočiti, je upravo jedna Božja dimenzija. Mi svi dobro znamo gdje god su Božje i svete stvari, da tu ima i onaj drugi, onaj koji je kontra, onaj koji upravo želi poremetiti te Božje i svete stvari, a to je zli. Mi znamo kako je i Isus Krist definirao upravo tog zlog Lucifera, Sotonu, da je on otac laži i obmane. A mi sada ne ulazimo u politička tumačenja i konotacije, to nam je danas već svima poznato da ipak i taj naš neprijatelj i te srpske političke elite da su upravo bili na tom pravcu laži i obmane. Pa evo, dragi prijatelji, ukratko, malo da koliko mogu predstaviti se, jer imam dosta toga za reći, a htio bi u nekom normalnom vremenu završiti, jer znam da ovdje ima i pušača i tako dalje, onda već nakon nekog vremena malo postane, što bi rekli, ona narodski frka za cigaretom, pa ću ja probati biti dinamičan da to što prije sve vama ispričam. Naime, ja sam rođeni Zagrepčanin i odrastao sam u jednom zagrebačkom naselju, tu odmah blizu Folnegovićevo, tamo do, najmo reći, do pred sam rat smo supruga Vlatka i ja tu živjeli. Bio sam sportaš, bavio se nogometom, počeo sam trenirati i borilački sport s 13 godina. Sa 16 i po godina sam postao prvak bivše države upravo u tom borilačkom sportu, kickboksu, i tada sam napustio nogomet jer sam shvatio da moja perspektiva nije nogomet, iako sam ga uvijek više volio nego borilački sport. Ali evo, okrenuo sam se tom borilačkom sportu i držao sam tu titulu prvaka bivše države do praktički do raspada Jugoslavije. Međutim, u moj život je vrlo rano ušla i moja supruga Vlatka. Mi smo vrlo rano se zaljubili još kao klinci u tom našem kvartu i 90. godine s njenih 17, s mojih nepunih 20 godina, mi smo stupili u sveti brak. Te 91. godine već svi znamo pomalo da su počela neka događanja. Sjećamo se već 1.3. bio je napad na policijsku stanicu Pakrac, pa onda imamo krvavi Uskrs 31. ožujka, pa već 2.5. imamo nažalost ubojstvo naših 12 policajaca u Borovu Selu. Nažalost, događaju se već ružne stvari. Imamo u srpnju, krajem srpnja, imamo u Erdutu gdje stradavaju naši gardisti od raketiranja. I još u to vrijeme, ja sam tamo, kako je već supruga Vlatka u 3. mjesecu rodila, imali smo malu bebu, ja sam radio nekakav posao, spremao sam se čak i na nekakva dva probna meča u Njemačku kako bi potpisao profesionalni ugovor, i nekako još uvijek sam se tad nadao, kao i mnogi od nas, da do tog rata neće doći. Međutim, 1. kolovoza na večer gledao sam dnevnik Zagrebačke televizije i vidio sam jedan zbjeg naših ljudi iz selja Aljmaš, gdje riječnom teglenicom bježe, tu su bile starice, starci, majke u rukama drže uplakanu djecu, vrećice u rukama, nažalost neprijatelji ih tjera s njihovih ognjišta. Tu večer u meni je prelomilo, odlučio sam javiti se u obranu domovine. Želim reći da je iz tog našeg naselja Folnegovića jedna čitava generacija dječaka i klinaca odlučila otići tih dana u rat. Pa evo, tako je moj prvi susjed Žarko Tkalec imao 16 godina. Tu je bilo dosta tih dječaka od 17-18 godina, tu negdje 20 godina koliko sam i sam imao. Želim naravno i napomenuti da je u toj generaciji bio i moj 2 godine mlađi brat Antonio. Mi smo svi pristupili 1. gardijskoj brigadi Tigrovima. Evo, ovdje ima i nekih mojih prijatelja Tigrova koje eto sve lijepo pozdravljam. I moj brat je otišao braniti Petrinju i u tim borbama za Petrinju koja je nažalost pala, on je bio teško ranjen i tu su se 3 dana povlačili kroz te banijske šume.
upali u jedno okruženje, u zasjedu i tu nakon jednog cijelog popodneva i teški borbi, on i još jedan prijatelj ostali su u tom okruženju i tu mu se gubi svaki trag do 2012. godine kada je pronađen u jednoj masovnoj grobnici u blizini Petrinje. Mene je ratni put nakon dva kraća terena odveo u Vukovar, nas 19 tražilo je dobrovoljno da nas pošalju u Vukovar. Mi smo znali da se sprema jedna smjena naših prijatelja koji se već nalaze u Vukovaru. Evo, tu sam sad imam priliku i vidjeti jednog čovjeka kojeg smo mi i u stvari zamijenili tu noć. Naime, mi smo praktički posljednja grupa borbena koja je ušla u grad, ali još je čudesnije i ta grupa koja je izašla iz tog grada, jer naš ulazak je bio 1. listopada u 4 sata ujutro i praktički oni su u to vrijeme, ako se sjećaš prijatelji, vi ste otprilike negdje u to vrijeme izlazili i vani. Naš dolazak u Vukovar 1.10. već čim se razdanilo, bilo je jasno, granate su non stop padale, mi smo na tom silosu bili u stvari jedna grupa koja je imala zadatak osiguravati taj Dunav, jer je to baš silos na Dunavu, imali smo zadatak osiguravati da nam neprijateljski vojnici ne desantiraju iz Srbije preko Dunava u Vukovar, ali drugi zadatak imali smo polovinu ljudi svakodnevno odvajati i davati negdje u grad gdje je trebalo, gdje je bilo već što se kaže problematično. A grad je u tom trenutku 1.10. praktički svagdje je bilo problematično, neprijatelj je već žestoko tada napadao, grad već u tom trenutku 1. listopada je poprilično razrušen, iako smo u stvari već na prvim tim našim intervencijama i susretima s tim gradom doživljavali već taj šok, ali nismo imali dugo vremena za šokove jer borbe su zaista bile žestoke i svakodnevne i vrlo brzo se susrećemo u stvari sa pogibijama i sa stradanjima i naravno sa vrlo žestokim borbama s našim neprijateljem. Mi smo na tom vukovarskom silosu proveli nekakva nepuna 3 tjedna i dobivamo jednu novu zonu odgovornosti, to je takozvano sajmište u Vukovaru, točnije Prvomajska ulica. Moja knjiga nosi naslov Preživjeti i govori koliko je to bilo zaista dramatično i bilo je zaista teško preživjeti gotovo 2-mjesečne borbe za svaku ulicu, svako dvorište, svaku kuću. Bilo je situacija, recimo na toj Prvomajskoj, nekako svagdje u Vukovaru bilo žestoko, ali ta Prvomajska je bila specifična što su bile najbliže pješačke borbe. Mi smo gotovo sigurnu udaljenost između nas i neprijateljskih vojnika smatrali kad bi bili na 20 metara udaljeni. Bilo je čak situacija kada bi se po noći onako kad bi prestala ta bitka od jutra ranoga do kasno na večer je to trajalo i kada bi se sve onako utihnulo, mi bi doslovno jedni druge, mi i neprijateljske vojnike bi čuli i oni nas kako šapućemo. Bilo je čak i situacija da su se, ja nisam osobno bio u takvoj situaciji, da su se naši neprijateljski vojnici znali naći u istoj kući gotovo cijeli dan i ono što se kaže taktički nadmudrivati ko će u toj kući ostati. I naravno da je takav način borbe iziskivao velike gubitke. Recimo nas je na tom području negdje oko 20. listopada bilo 157, a u trenucima kada se povlačimo preko rijeke Vuke, a to znači da smo praktički već došli do centra grada i da smo već se približili Vukovarskoj bolnici, u tim trenucima mi smo imali gotovo preko 50 poginulih, ajmo reći nepunih mjesec dana, preko 50 poginulih i gotovo 70 ranjenih, a ranjeni su se smatrali zaista onima koji su stvarno bili ranjeni. Svi nekakvi lakša ranjavanja gotovo nismo niti računali da su to bili ranjeni ljudi. Međutim, posebno postaje teško preživjeti i ova riječ preživjeti stvarno ima svoju puninu u trenucima kada taj grad pada. Odlučio sam predaju dočekati u Vukovarskoj bolnici. U svojoj knjizi se bavim tim odgovorom zašto sam došao čekati predaju u Vukovarskoj bolnici. Naime, u tom trenutku u bolnici od mojih 19 prijatelja koji su došli sa mnom u Vukovar bilo 8 koji su bili ranjeni. I ja sam nekako sebe odgovorio da ću otići u bolnicu i s njima čekati predaju. Međutim, iskreno možda danas mogu nekako to i drugačije promatrati da ipak izgleda je Božji put bio baš takav kakav je morao biti, jer u tim danima, ti zadnjih 3-4 dana kada mi već shvaćamo od 12.11. da je gotovo, bilo je razmišljanja i o izlascima iz grada. Možda i kao čovjek nisam više jednostavno imao snage za neke nove proboje, neke nove bitke, jer ti proboje iz grada su bili dosta zahtjevni, jer znamo nekakav podatak govori da je gotovo 40% ljudi stradalo u tim probojima. Jednostavno možda sam i nekom linijom manjeg otpora, onako ljudski razmišljajući, otišao u bolnicu i čekati tu predaju.
Sjećam se svog dolaska u bolnicu tog 17. studenog koji je bio onako dosta šokantan za mene iz sljedećeg razloga. Naime, u bolnicu sam dolazio dva puta ranije posjetiti svoje suborce i tada bi uvijek dolazio onako vojnički ponosno. Gledajući te ranjenike, gledajući te ljude onako u bolnici, imao sam onako taj ponos vojnički da ih branim, da ih štitim, da su oni zbog nas sigurni. Međutim, taj treći dolazak u bolnicu je bio sasvim drugačiji. Naime, mi smo imali uputu da oružje ostavimo negdje vani bolnice, da ne dolazimo u bolnicu s oružjem, jer je slijedila predaja i naravno da bolničko osoblje, što je i normalno, nije htjelo da neprijateljska vojska u bolnici pronalazi oružje. Međutim, nas četvorica tog 17. naveče prije nego što ćemo ući u vukovarsku bolnicu, u jednoj totalno razrušenoj kući koja više nije imala ni krova ni deke, ostavili smo svoje puške. Ali doslovno s njima smo se ponašali kao s našim najmilijima, najbližnjima. Mi smo te puške doslovno poljubili i odložili onako jedan kut, lijepo složili te puške, iako kuća je totalno razrušena, mogli smo ih najnormalnije baciti, međutim to je bila jedna simbolika koliko je vojniku značilo oružje u tom gradu. I tako taj ulazak u bolnicu na večer kada shvaćaš da više nisi taj koji štitiš svoje ljude, ti ljudi više nikakvu nemaju zaštitu, praktički u tom trenutku svi smo mi, a osobito oni ranjenici na milost i nemilost neprijateljskih vojnika. Kao što sam rekao, dolazim 17. navečer u vukovarsku bolnicu i zaista, iako sam mislio da ću predaju čekati u blizini svojih ranjenih suboraca i prijatelja, međutim, logično je da je bolničko osoblje odvojilo nas koji nismo bili ranjeni. Ja sam bio u jednom posebnom dijelu bolnice i tu sam se nalazio u jednom manjem skladištu tih lijekova i zavoja i sjećam se kako sam jedinu utjehu, jedinu snagu našao upravo u svojoj krunici, uzeo križ u ruke i počeo moliti Boga da me živoga vrati doma. U tom trenutku moja supruga Vlatka i ja smo imali 6-mjesečnog sina Zvonimira, a Vlatka je bila trudna i s našim drugim sinom Krešimirom, to sam saznao neki 2-3 tjedna prije nego ću završiti u Vukovaru. I zaista jedino pouzdanje koje je ostalo, ostalo je Bogu da me živoga vrati doma. Naša predaja počinje 20. studenog u 9 sati ujutro i naravno uvijek je to bitno naglašavati, sve vodi Jugoslavenska narodna armija, njezini oficiri. Izvedeni smo nas 260-ak u dvorište bolnice i tu počinje nekako taj naš križni put. Već tu pred bolnicom je jedna velika skupina četnika, dobrovoljaca i teritorijalaca. Oni su van kruga bolnice i oni već tu prijete nama da je nama danas zadnji dan, da će nas sve pobiti, da ćemo vidjeti što četnici znaju. Međutim, mi u tom trenutku imamo neku informaciju da idemo prema Vinkovcima i nekako razmišljam, čak i dok su nas ti vojnici JNA i vojni policajci tu pretresali u dvorištu, tu je bilo nekoliko tih manjih grubosti, ali u tom trenutku razmišljam, ma dobro, nije bitno ni što nam prijete, pa čak i ove neke grubosti, čak i da nas malo i prebiju, bitno je da mi idemo prema Vinkovcima. I tu, iz te vukovarske bolnice, počinje naša priča. Vrlo sporo se krećemo kroz grad, završavamo u vukovarskoj vojarni, cijelo vrijeme u pratnji tih četnika, dobrovoljaca, teritorijalaca koji pokušavaju ući, zaustaviti te autobuse, pa ući u njih. Međutim, vojska sve to još uvijek dobro osigurava. Nekako koliko god je onako dramatično i teško, međutim, vojska to ima pod svojom kontrolom. Završavamo u vukovarskoj vojarni i tu provodimo jako dugo vremena, gotovo nešto oko 3,5 sata. Danas, naravno, nakon svih tih saznanja koja imam, znam da zašto smo u stvari i čekali. Naime, tu je u vojarni formiran jedan polukrug od naših 5 autobusa kojim smo došli i u tom dvorištu tog dijela vojarne opet je vojna policija, JNA oficiri, njihovi podoficiri. Međutim, ta velika skupina, 100-tinjak i nešto, ti srpski dobrovoljaca i teritorijalaca nalaze se cijelo vrijeme tu, obilaze oko tih autobusa, prijete nam isto, sve te prijetnje se dalje nastavljaju, naravno monstruozne psovke. Međutim, danas znam da smo mi u stvari to dugo vrijeme koje smo tamo čekali proveli dok se nije donijela, ja ju zovem, odluka o streljanju, iako ona nema službeni naziv, taj dokument se ne zove tako, nego su ga oni nazvali odluka o predaji zarobljenika vlastima SAO Krajine. Međutim, to je bila jednostavno jedna podvala JNA vrha da sa sebe speru, što se kaže, krivnju, koja na kraju i na neki način u beogradskom procesu, ajmo to uvjetno reći, i uspjela.
Međutim, naravno da je jugoslavenska vojska skupa sa tim lokalnim vlastima i svim tim četnicima i dobrovoljcima provela do kraja tu zadaću. To vrijeme boravka u Vukovarskoj vojarni nosi neke svoje, nažalost, i teške trenutke. U jednom trenutku vojska dopušta četnicima ulazak u te autobuse. Oni izvode nekoliko ljudi, odmah tamo iza jednog hangara koji danas ne postoji više u Vukovarskoj vojarni. Odvode te ljude, čujemo zapomaganje, jaukanje naših ljudi. Nakon toga i neke kratke rafale. Uglavnom, nitko od tih ljudi se nije vratio. Po mojoj procjeni, negdje je moguće da je do 8 ljudi već tu iza tog hangara ubijeno. Međutim, u autobuse počinju ulaziti i oficiri JNA koji biraju neke ljude, izvode ih iz tih 5 autobusa i odvajaju u jedan 6. autobus. Svi ti ljudi su brutalno pretučeni, tučeni su i u tom 6. autobusu. Dogodio se jedan trenutak kada u Vukovarsku vojarnu dolazi jedan kamion, takozvana 110-ka, i počinje dijeliti nekakva sredstva, oruđa tim ljudima, toljage, lopate, lance, krampove, sjekire, i oni onda to kako uzmu, odmah trče prema našim autobusima i prijete nam kako će nas tim tući, da ćemo opet mi vidjeti što oni znaju. I sad sjećam se kako sam ja stalno bio od trenutka dolaska u bolnicu, ja sam stalno bio u molitvi i odnosu s Bogom. Ova moja knjiga dopunjenog izdanja, 400 stranica, ima dosta tog odnosa i molitve prema Bogu, ali kad bi u svi 400 stranica pretvorio u molitvu, to ne bi bilo dovoljno koliko sam ja cijelo vrijeme sa svojim Bogom se borio. I sjećam se da sam počeo vikat, Bože, pa ako nas ovim budu tukli, niko od nas neće vidjeti Vinkovaca. I u jednom trenutku ti četnici, dobrovoljci, teritorijalci odlaze iz vojarne, onda sam rekao, Bože, hvala ti, eto, oni ipak odlaze, neće nas tim tući. I nakon nekog vremena JNA vojska, znači i vojna policija, organiziraju naš konvoj, tih 5 autobusa, ovaj 6. nije išao s nama, i krećemo prema Ovčari. Naime, vi koji ste dolazili na Ovčaru, vi ste dolazili onim putem kroz grad, onim glavnim putem, međutim, mi smo došli potpuno s kontra strane jer je to pravac vojarna prema Negoslavcima, i oni su onda skrenuli u polja i došli potpuno sa kontra strane prema Ovčari. Naravno, moje prvo razočaranje koje sam doživio kada sam došao na Ovčaru, vidio sam odmah da su svi ti dobrovoljci, četnici, teritorijalci s tim sredstvima upravo pred tim hangarom i da nas tamo čekaju. Već tu počinju sumnje da tu ne ide baš sve kako treba, iako ja kao Zagrepčan nisam poznavao te puteve gdje su Vinkovci, kako je sve moguće doći do Vinkovaca, ali domaći ljudi u autobusu već su se počeli komešati, već su tu počeli nekakva pitanja postavljati ovoj dvojici vojnika JNA koji su bili u pratnji, ali shvaćamo u stvari da mi ne idemo prema Vinkovcima. Ti četnici su formirali jedan dvored pred hangarom. Vi koji ste bili u hangaru, sad je tamo ograđen jedan manji dio onog memorijalnog centra, ali cijeli onaj hangar koji je pred vama je u biti služio za nas zarobljenike. Način je bio da svako od nas je, znači svaki autobus se približio na nekih 30 do 40 metara hangaru, tu bi izašli jedan po jedan. Način je odmah bio da stavimo ruke iza leđa, glavu dole, to je klasični zarobljenički položaj. I jedan po jedan smo kretali prema tom hangaru. Bio sam u 4. autobusu pa sam nekako sve to mogao čak i dobro vidjeti i promatrati. Oni su imali dosta jako osiguranje tamo. Osim transportera koji su imali svoje teške strojnice i koje su bile uperene prema zoni iskrcaja zarobljenika, tu su bili njihovi vojni policajci i vojnici koji su onako u samoj blizini s oružjem kako bi mi izašli iz autobusa, bili odmah prema nama. I odmah sam vidio kako koji dolazi kroz taj dvored ili špalir, da je odmah počelo batinjanje, tuča, ljudima su skidali odjeću, oduzimali sve vrijednosti i onda su ljude gurali u taj hangar. Naravno, dok je moj autobus došao na red, već se iz hangara čulo veliko zapomaganje, jaukanje, ta tuča je bila nemilosrdna, nije prestajala. Naravno da su cijelo vrijeme tu prisutni oficiri JNA, podoficiri, znači tu ništa nije prepušteno slučaju. Došao je red i na moj autobus, izašli smo vani i tu je bilo nekoliko tih znatiželjnih vojnika JNA koji su se raspitivali odakle si ti, tko si, što si, i tako je u toj komunikaciji do mene došao jedan vojnik JNA koji isto tako postavio ta neka pitanja, i kad mi je rekao odakle si i kada sam mu ja rekao da sam iz Zagreba, on je onako počeo mi psovati i vrijeđati, ali rekao onu bitnu rečenicu: budalo, šta radiš ovdje, tebe će ovdje ubiti, a ja za 2-3 dana idem u Rumu. Kad je on izgovorio
to mjesto, to je taj grad Ruma u Srbiji. Ja sam se uhvatio za taj naziv tog grada i počeo sam mu govoriti kako imam jednog prijatelja tamo. Moj otac Ante je bio vozač kamiona, imao je svagdje prijatelja, pa je tako jednog kamionđu imao i u Rumi. I sad ja se približavam već tom špaliru i pokušavam objasniti što više toga. On me sad ispituje, ja mu objašnjavam tamo negdje kod doma JNA živi neka ulica Partizanski odreda. I u jednom trenutku on me pita kako mu se zove žena. I kad sam ja izgovorio Zora, on je rekao onako po srpski, koliko ja to mogu sad iskopirati, pa znam tog čovjeka, to mi je prvi komšija, on je dobar čovjek. I sad ja više nisam imao puno vremena, već trebam ući u taj špalir, ja sam samo najponiznije onako zavapio, molim te ako možeš spasi me. U tom trenutku on je samo odgovorio, ne mogu, nema šanse, ja sam taman ušao u taj špalir, počeo sam dobivati te prve batine, sjećam se, strgana mi je krunica s vrata, bačena je na pod, iz novčanika su mi vadili te moje dokumente, vrijednosti, nekakve novac bacali van, međutim, bila je u tom novčaniku fotografija moje supruge Vlatke i mog sina Zvonimira. On je baš na toj fotografiji bio onako s rukicama u zrak, nasmijana beba. On je uvijek bio nekako vesela beba. I sjećam se, tu fotografiju sam vrlo često onako u Vukovaru vadio kad bi bili neki trenuci onako, kada bih imao neku pauzu, kada mi je bilo teško jer su te borbe zaista psihički bile iscrpljujuće. I onda bi se ja s tom fotografijom nekako tješio. Međutim, tu mi je ona, kad su je oni izvadili i bacili, ona je pala na pod ispred mene i okrenula se na kontra stranu. I sjećam se nekako, koliko sam se štitio da ne dobijem ono neke udarce, ja sam cijelo vrijeme gledao u tu fotografiju na bijelu stranu, nisam ništa vidio. I onako, točno sam u tom trenutku, slušajući sve što se unutra događa, unutra je bio masakr, ovaj čovjek mi je vani rekao da će nas ubiti, da će nas baciti u jamu. Vidim da tu nema preživljavanja, nekako pogled u tu fotografiju je bio i moj oproštaj s mojom obitelji. Gurnut sam u lijevu stranu tog hangara, počeo sam dobivati i ja batine, baš u tom trenutku s desne strane su nevjerojatno žestoko tukli Sinišu Glavaševića i nekako možda taj prvi udar je nekako meni bio manji jer su oni tukli Sinišu, ali vrlo brzo, ja nisam dugo dobivao batine u hangaru, čuo sam glas tog vojnika izvana, ne njega, ne njega, brzo sam osjetio hvat na ramenu. Ovi su me prestali tuć i tu je pored tog vojnika stajao jedan kapetan i on mu je govorio, druže, kapetane, dajte da ovog čovjeka spasim, znam ga od prije. I tu kapetan zapovjeda da me izvede vani i da me pred hangarom čuva da me četnici ne ubiju. To je isto jedan bitan podatak, jer kad sam izveden vani, već je pred hangarom bilo šestorica naših ljudi koji su spašeni opet od nekih Srba koji su ipak eto iz nekog razloga osjetili da neke treba spasiti od nas. I svi smo mi spašeni po odobrenju nekog od oficira. Niko nije mogao biti tamo spašen, a da oficir JNA to nije odobrio. Nas sedmonica smo pred tim hangarom otprilike barem sat vremena čekali taj kombi koji je trebao nas odvesti na neko sigurno mjesto, ali tih sat vremena je bilo zaista zastrašujućih. Batine u hangaru nisu prestajale, pa doslovno smo mogli čuti kako ljudima kosti pucaju kao grane od tih batina. U jednom trenutku to batinjanje je prestalo i oni su htjeli popisati sve ljude, oni su formirali jedno improvizirano tamo svjetlo preko agregata i nas sedmorica smo prvi uvedeni u taj hangar kako bi nas popisali. I sjećam se ti slika, prva slika koju sam vidio, to su bili naši mučitelji. Oni su bili potpuno u jednoj goloj vodi, znojni, iz njih se pušilo. Druga slika je bila ta slika osjeta mirisa. Baš se osjetilo i taj znoj i ta krv i ta patnja. Točno mi je došlo u jednom trenutku muka i slabo. Htio sam izletiti van, htio sam, Bože, da ovo je san, želim se probuditi. Ali treća slika koja je bila nekako kulminacija, vrhunac tog lošeg osjećaja, u biti je bila slika prema našim ljudima. I sad, znate, taj hangar, on nije širi od dužine ove prostorije. I sad, taj stol je bio na sredini, već ja vidim tu neke ljude, neke sam prepoznao. Sjećam se Olivera Jovanovića, on je bio baš na toj Prvomajskoj jedan od naših najboljih vojnika, imao je 18 godina. I on je baš bio, nekako sve su te rane bile teške, tu je bilo i teški preloma. Međutim, nekako kao da je najgore, te rane su dobili oni koji su tučeni tim lancima. Lanci nisu bili debeli, nego ti tanji lanci. I sjećam se, on je bio potpuno iskidan. Ono ko kad ste gledali Pasiju, ono kako je naš gospodin Isus Krist, on je tako kompletno bio iskidan od tog lanca. I taj naš pogled onako s njim, s još nekim ljudima koje sam prepoznao, u stvari u meni je baš pobudio dvije borbe.
sretan si, ulaziš u hangar, bit ćeš spašen i neko zadovoljstvo osjećaš. Jer shvaćaš da je ovo kraj, da ovi će ljudi biti pobijeni. Ali do trenutka dok nisam ušao u taj hangar, nekako sam se i tome veselio, iako sam slušao sve što se događa. Ali ulazak u hangar čini to da počinje u meni borba. Bože, jedino bi bilo hrabro, ljudski, normalno da ostanem s ovim ljudima. Da budem hrabar i da kažem stavite me tu s njima. To je jedino ispravno. A druga stvar, slab čovjek, barem to tako, u tom trenutku sam nekako shvaćao i prihvaćao, slab sam, želim preživjeti. Međutim, ta moja nekako rana tek se uspjela izliječiti do kraja od 2008. kada sam se ponovo vratio Kristu, ali mogu onako priznati da sam dugo u sebi nosio pitanje da li sam ih izdao. To je neka rana s kojom sam dugo živio i nosio u svom srcu. Međutim, dragi Bog je očito imao drugi plan. Nakon Ovčare završavamo na jednom mjestu Modotekst, tu smo prenoćili, tu smo kao trebali biti sigurni, međutim drugi dan smo prebačeni na Velepromet, opet predani vojnoj policiji Jugoslavenske narodne armije. A Velepromet je jedno mjesto o kojem se u odnosu na Ovčaru ne govori toliko, ali jedno mjesto koje je isto mjesto strašnih zločina, gdje ni dan danas ne možemo znati točan broj naših ljudi koji je tamo pogubljen. A Velepromet je specifičan što je on služio za prihvat naših zarobljenika već tamo od 16.11. pa nadalje. To je onih 7 limenih hangara i već kako je grad padao, tako su oni te ljude tamo i stavljali u te hangare i nažalost mnogi su tamo izvedeni i ubijeni. Nas 70 zadnjih zarobljenika, 21. studenog, ja sam došao negdje oko podne s tom našom grupom Sovčare, nas sedmorica, i nas zadnjih 70 je bilo u prostoriji Stolarija, a vi koji ste bili na Veleprometu, to vam je ona zgrada tamo gdje je ona jedina spomen ploča. I tu smo bili raspoređeni u dvije prostorije i tu nas je čuvala vojna policija JNA. Međutim, nažalost, opet dolaze četnici, dolaze i izvode ljude iz te dvije prostorije, onako najnormalnije uđu s nožem između nas, izaberu sebi čovjeka, ti vani. I što je sad tu stravično bilo, odmah se tu čovjek morao skinuti do gola i onda tako gol odlazi u mučeništvo. Mi smo sve to slušali jer smo imali prozor, to se sve u blizini događalo, to je baš bilo strašno za slušati. Posebno je bio jedan strašan trenutak kada je izveden jedan mladić. Ja ga u starijim izdanjima svoje knjige opisujem kao 14-godišnjaka, ali u dopunjenom izdanju sam napisao, na kraju, eto, nakon toliko godina saznao sam identitet tog dječaka, pa zbog istine sam napisao, on je ipak bio nešto stariji, bio gotovo mojih godina, ali njegov stariji brat, bio je mlađi u stvari godinu dana od mene, ali njegov stariji brat da bi ga zaštitio od tog izvođenja, oni su oba da bili izuzetno niskog rasta, on ga je u tom trenutku štitio na način nemojte njega, ima 14 godina. Međutim, ta smrt je nekako bila meni najstrašnija jer je to je najduže trajalo, oni su se toliko iživljavali na tom mladiću i bez obzira na sve njegove vapaje i molitve, ništa nije pomoglo, na kraju je teško pogubljen. Na Veleprometu, barem taj dan, a saznao sam i mnogi drugi koji su par dana prije pogubljeni na Veleprometu, uglavnom su pogubljeni hladnim oružjem nakon mučenja. Oni su vatreno oružje koristili, kako su oni to zvali, da bi potvrdili smrt. I sjećam se, slušajući to mučenje tog mladića, baš smo svi gorko zaplakali, bio je to moj prvi trenutak u Vukovaru kad sam gorko zaplakao, zabio sam, što se kaže, glavu među koljena i tu sam vodio svoju bitku s Gospodinom. Kako sam bio stalno u nekom odnosu s njim u molitvi, sad sam ga počeo pitati za smisao, mogu reći slobodno da sam se ljutio na njega, ali ono što je najbitnije, izgovorio sam nešto u stvari što sam tek puno godina kasnije shvatio i danas u nekoj punini to shvaćam. Rekao sam, Bože, ovo nema više veze s mržnjom čovjeka prema čovjeku, naroda prema narodu. Ovo je čisto očitovanje zla i sotone u tim ljudima. Sad probajte zamisliti, to je teško sad iz ove perspektive. Kada se zlo događa, mi uvijek vidimo čovjeka u prvom planu. Ali u tom trenutku to je bilo čisto, čisto zlo. To je baš nadilazilo čovjeka, mržnju njegovu i ono što on radi. To je bilo čisto zlo u tim ljudima. I to nekakvo otkriće, kada sam povezao kasnije obrazac od doba Isusa Krista kako zlo djeluje. Isusa Krista su mučili, znamo da je smrt Rimljana na križu, stvari koje su kažnjavali, svi su bili goli na križu. To je bilo najdublji oblik poniženja. I naš Gospodin Isus Krist je morao proći sva ta poniženja i na kraju biti ubijen. Isto naši mučenici na Ovčari,
Nije ih bilo dovoljno najveće samo ubiti, samo streljati. Nego isto pred hangarom su ostavljali u odjeću, na kraju bili teško mučeni, ponižavani i na kraju ubijeni. Na veleprometu, barem taj dan kojem ja svjedočim 21. isti obrazac, svaki koji je izveden vani morao se skinuti, biti teško mučen i na kraju pogubljen u najgorim mukama. I zaista to mi je bilo onako identifikacija u biti kako je Isus Krist morao proći i kako taj zli protiv Božje svetinje djeluje po istom obrascu kroz cijelu povijest. Nažalost, nisam imao dugo vremena borit se sam sa sobom i sa svojim Bogom jer je došao red i na mene. Po mene dolazi jedna četnička skupina koja taj cijeli dan nije dolazila po nikoga. Oni su imali jednu zamisao odvesti me u jednu kuću i tamo se sa mnom dobro poigrati, kako oni kažu, trebaju mi jedan mladi ujka ustaša. I zaista njih trojica odvode me u tu kuću, kako sam je ja nazvao, kuća strave. Među njih 20-ak posjeli su me ovako na sredinu jednog stola i tu počinje moje mučeništvo. Preko puta mene je bila jedna žena, nadimka Daca. Ona ih je odmah na početku počela zdušno nagovarati da me siluju, da će mi ona na kraju odrezati genitalije. S moje lijeve strane je bio moj glavni mučitelj Belgija, Nedeljko Stojsavljević, koji naravno mi je obećao da će me svojom laganom rukom na kraju zaklati. S desne strane moj drugi mučitelj Nadim Kačića. Iza glave mi je cijelo vrijeme bio jedan s puškom i tu nekako počinje klasično mučenje od batinjanja, nabijanja glavom u stol, ponižavanja, pljuvanja, šamaranja. Međutim, dolazi trenutak kada mi upaljačem počinju paliti po tijelu. Pa se ti upaljači gase, ne ide im. Onda uzimaju svijeće sa stola i počinju me paliti. I sad ja sam imao strogu zapovjed sjediti na stolici s rukama na naslonjaču i ne dizati se, ne micati se. Međutim, sve sam nekako ta paljenja izdržavao i po uhu i po vratu i po rukama, ali kad su mi došli plamenom na bradavice, više nisam mogao. I onda bi ja svaki put refleksno skočio, naravno oni bi me ponovo nabili u stolicu, ali bi me moj taj glavni mučitelj Belgija verbalno kažnjavao na način zato što si se pomaknuo, kasnije će ti ovaj odrezati uši, ovaj jezik, ovaj oči. I sad počinje moja borba i moje shvaćanje. Da, gotovo je. Bože, ovdje je kraj. I sad ide moja računica na sljedeći način. Bože, mogu izdržati ako mi uho odrežu 10 sekundi. Ako mi ovo, to je toliko sekundi. Kada me ovaj bude klao i to ću izdržati za 15-20 sekundi će biti kraj. Ali Bože, ne mogu izdržati silovanje. Ne mogu to dopustiti. Sad gledam, ima tu i oružje. Ovaj mi je otraga s oružjem. Sportaš sam. Razmišljam kako sad izreagirati i zazvat neku pucnjavu samo da ne dođe do tog silovanja. Pristao sam na sva moguća rezanja izdržati, samo da nije bilo tog spomena silovanja, ja bih prihvatio da sve mogu podnijeti. Međutim, nisam mogao silovanje nikako pojmiti. I sad u toj svojoj borbi, u jednom trenutku ja njima kažem, znam da ćete me ubiti, molim vas dajte mi prije smrti vode i da se pomolim Bogu. Naravno, oni su bili u toj ekstazi uživanja muke nadamnom, nisu mi ništa od toga dopustili, čak u jednom trenutku uzeli su bocu sa stola, ovaj Čiča Smiljan, taj stariji, razbio mi je bocu od glavu, pa me onda rezao ostacima boce po ruci, po leđima. Ono, bio sam već potpuno izmrcvaren i u jednom trenutku kreću oni u taj završni čin. I ja sam onako, digli su me, ja sam onako stao između onako, kao u nekom polu razapetom položaju i samo sam odjedan put iz sebe ispustio. Isuse Kriste, oprosti mi moje grijehe, pomozi da izdržim muke kao što si ih ti izdržao, primi moju dušu, ali ja sam vapio na sav glas, urlikao sam. Prvo malo čudo koje se dogodilo, odjedan put oni su svi zašutjeli, kao da su se onako, kao da su se uplašili tog trenutka. A drugo još veće čudo koje se događa, odjedanput u tu kuću upadaju druga dvojica četnika i počinju borbu za moj život. Onako prošli su oko tog stola, zgrabili me za ruku. Ja sam u prvi mah mislio da je to neka dobra šala, jer su mi ovi obećali da će se poigrati sa mnom. Međutim, to je toliko bilo žestoko da sam odmah shvatio da to nije, da je to ozbiljno. I oni me čupaju, izvlače me vani i završavamo na tom dvorištu. Njih dvojica su me stavili sebi iza leđa. Ovi su još pokušavali preko njih doći s puškom do mene, međutim, eto, oni su me na kraju uspjeli zaštititi. Završili smo poslije u jednom zapovjedništvu tamo. Iz tog zapovjedništva vraćamo se svi zajedno na Velepromet, ali taj zapovjednik tu gdje smo prvo došli je obavijestio nekog zapovjednika, eto, apsurda u Vukovarskoj vojarni, što se događa. I taj zapovjednik iz Vukovarske vojarne je došao na Velepromet, svih nas 70
pokupio, spremio u jedan autobus i odvezo u Vukovarsku vojarnu, gdje smo tu noć zaista bili potpuno na sigurnom, gdje su nas čuvali, gdje se nikom ništa nije dogodilo. I drugi dan, 22.11. u 9 sati, završavamo u Sremskoj Mitrovici. Da bi moje svjedočanstvo bilo potpuno, ja ću se sa 2 do 3 crtice vratiti malo unazad. U Vukovarskoj bolnici, prije nego ću biti izveden, prišla mi jedna medicinska sestra, vidjela je moju krunicu, kako sam molio, kako sam je držao u rukama. Mi smo i nekoliko puta komunicirali u ta nepuna 3 dana i dok sam stajao u redu da dođu ti neprijateljski vojnici, ona je skinula moju krunicu s vrata, poljubila križ i odložila krunicu u jedan koš na 3 metra i rekla mi je, na to su posebno alergični. Žena me htjela zaštititi, ono, nemoj da ti to vide, odmah ćeš im upast u oko. Međutim, to je bio moj trenutak jednog kraha moje nutrine, jednog razočaranja nad samim sobom. Naime, da budemo točni, krunica nije nikakva idolatrija. Ona nije sama po sebi čiribu, čiriban niti magija. Međutim, krunica je moj identitet pripadnosti. Na njoj je križ, gospodin Isus Krist. I usudim se reći, simbol hrvatskog branitelja je bila upravo krunica. U našoj brigadi je bilo i nešto i Srba i Muslimana koji su upravo nosili taj simbol koji smo i mi svi nosili. I sad ja taj svoj identitet pripadnosti tako ga se odričem da bi zaštitio sebe, da bi spasio svoj život. I baš sam bio razočaran potpuno u sebe, u svoju vjeru. Znam da sam ono, baš sam svašta loše o sebi razmišljao. I dolaze ti neprijateljski vojnici, mi već kao moramo ruke na leđa, glavu dole. I krećemo prema van i dolazim do tog koša i odjedanput ja se onako u tom razočaranju, odjedanput se saginjem, zgrabim tu krunicu svoju, stavim je oko vrata, sjećam se par sekundi, onako sam ponosno čak i dignuo glavu. Baš sam bio onako zadovoljan, kao Isus je sa mnom. Da bi ovdje bio potpuno precizan, dragi prijatelji, ovdje nije poanta svjedočiti to na način da sam ja ostavio krunicu u košu i da sam bio streljan na Ovčari i da sam došao pred očevo lice, ne bi on meni prstom mahao i rekao, znaš, zato su te pogubili jer si krunicu ostavio u košu. Nije to poanta. Ovdje samo želim svjedočiti, kada sam najviše bio razočaran u sebe, kada sam se najviše ponizio pred Bogom, kada sam najgore mislio o sebi, dobri Bog je dao tu snagu i kao da je rekao, ok, Vilime, ti ne možeš, ti si slab, ali ja ti dajem snagu ako će ti na tvom daljem putu biti lakše. A on je znao kakav je moj put. Je, došao sam s tom krunicom na Ovčaru, ona je tamo strgana, zgažena i bačena na pod. Jer da bi ovo bilo potpuno svjedočenje tog konteksta, na Ovčari je bilo još naših ljudi koji su u masovnoj grobnici pronađeni s krunicom. Vraćam se na ovu kuću. Izvede me ova dvojica, jedan od njih ima šubaru, četnički onaj znak, kokardu, bio je ranjen, kako mi je rekao, od naših snajpera u lijevu ruku, vode me tom ulicom prema tom zapovjedništvu i sad onako meni nije ništa jasno, ja onako brbljavo pokušavam malo razbiti tu atmosferu, još ne znam da li ću biti spašen, pa onako psihološki djelujem na njih, ispitujem i da vidim kako oni jeli, ponašaju se i između ostalog ja njemu velim, pa dobro čovječe i ti si četnik, zašto me spašavaš? On mi odgovara, ja sam Srbin koji vjeruje u Boga. Dragi prijatelji, naravno da ovaj njegov odgovor može otvoriti neka potpitanja, pa dobro čovječe, što tražiš tu, što napadaš tuđu zemlju, što si u tuđem gradu ako vjeruješ u Boga. Međutim, dragi prijatelji, mi ljudi vidimo perspektivu oko sebe, oko svog uma perspektivu. Samo je Bog taj koji vidi kompletnu perspektivu. Nakon 15 godina, kada smo se prvi put vidjeli nakon tih događanja u vrlo specifičnoj situaciji i zbog vrlo specifičnog razloga, koji sad trenutno neću otvarati, bio sam u njegovoj kući, proveo 2 dana i 2 noći. U mojoj knjizi postoji poglavlje koje se zove Razgovori dvojice neprijatelja i tu se može vidjeti koliko se mi u svemu razlikujemo u principu i u ničemu se ne slažemo oko našeg domovinskog rata. Ali on mi je svjedočio sljedeće. Znaš, ona grupa koja je tebe tamo mučila, on ih je zvao, to su bile propalice, pijanice. Ja sam 2 večeri prije toga prolazio pored te kuće i nisam htio ući u tu kuću. Tu večer. Isto sam čuo galamu kao i prve 2 večeri. I sad kako pravoslavni za Isusa Krista kažu Gospod. Kaže, Gospod je mojoj duši rekao da uđem u tu kuću. Kada sam ušao u tu kuću i vidio tebe onako izmasakriranog, Gospod je mojoj duši rekao, ne smeš pustiti da ovaj čovjek pogine.
Sad, ja sam kao čovjek imao potrebu mu zahvaljivati. I jesam, ali svaki put on bi me opominjao. On mene zove bratom i ja njega s punim pravom. Rekao je, brate, nemoj meni zahvaljivati. Ja sam veoma grešan čovjek. Moram se dobro pomučiti da spasem svoju dušu. Zahvaljuj samo Gospodu Kristu. On je odlučio da ti preživiš. Sjećam se i kad smo se rastajali na Veleprometu i kada sam ga pitao kako ću ti zahvaliti, sad se vraćam na 91. tu noć kad se rastajemo na Veleprometu, kad sam spašen, on mi kaže, unio mi se u lice, veli zapamti ovo lice i kaže, pamti pa vrati. Taj dan u kući kad smo kod njega, pitam ga, pa dobro, zašto si mi, sjećaš se kad si rekao pamti? Da, sjećam se. Zašto si mi to rekao? Kaže, ja sam, on mene Ujka zove od Milja, onako u nekakvoj toj srpskoj šali, kako oni od svega vole napraviti humor, on mene i dan danas zove Ujka, iako sam mu masu puta objašnjavao taj kontekst, ali Ujka, Ujka za njega. I kaže on, Ujka moj, ja sam znao da će se ti vratiti u rat. Tvoje lice je govorilo i onako izmučeno da ti s ratom nisi završio. I zaista, evo i vi neki koji iz Tigrova koji me znate, ja sam bio pješak u svojoj postrojbi kad sam se vratio nakon logora, vratio sam se sa svojom brigadom, sudjelovao u svim borbenim operacijama. Naravno da smo i imali kao pješaci zarobljenike, osobito u Bljesku, Bljesak je baš strahovito puno bilo zarobljenih. I uvijek sam se zaista sjećao tih riječi i svaki put kad bi vidio njihovog zarobljenog vojnika, kao da sam i vidio samog sebe. Tako evo, ukratko, kada sve ovo poslušamo, vjerojatno je i vama jasno zašto ne mogu drugačije svjedočiti ovu priču nego kao živo prisustvo Boga. I zato na mojoj naslovnici ove knjige je upravo križ, je malo u specifičnom obliku i u grafičkom rješenju, ali mislim da ni ne može ništa drugo biti osim križa Isusa Krista. Međutim, evo, kad čujemo sve ovo ovako teško, zaista u nama mogu proraditi neke određene emocije, pitanja, strasti. Ne daj Bože, oni negativni je, da su ljudski i na neki način su dopušteni, legitimni. Ali evo, mogu proraditi i osjećaj mržnje, želje za osvetom, prijezira tog naroda. Ali evo, prije nešto krenemo dalje i ovaj završni dio koji slijedi, ja bih vam volio pročitati nešto što ste vi svi puno puta čuli na svetim misama. Jedan dio Isusovog govora na gori, gdje u tih nekoliko poglavlja, usudim se reći, mi smo kršćani dobili kompletnu duhovnost i teologiju. Kad bi samo činili ono što Isus rekao u govoru na gori, sve bi bilo ok na ovom svijetu. Ali ima nešto dramatično što Isus govori, nešto za čovjeka gotovo neprihvatljivo, a to je, crkva je to nazvala, taj dio pod naslov nosi ljubav prema neprijateljima. Pa evo, ja ću sada s tim vas uvesti u ovo što slijedi. Isus govori. Čuli ste da je rečeno, ljubi svoga bližnjega i mrzi svoga neprijatelja. A ja vam kažem, ljubite svoje neprijatelje i molite za one koji vas progone, kako biste postali sinovi svoga Oca Nebeskog, koji čini da njegovo sunce izlazi nad zlima i dobrima i da kiša pada pravednima i nepravednima. Ako ljubite one koji vas ljube, kakvu ćete plaću imati? Zar i carinici ne čine to isto? Ako jedino svoju braću pozdravljate, što izvanredno činite? Zar i pogani ne čine isto? Dakle, budite savršeni kao što je savršen Otac vaš nebeski. Učenici poslije toga Isusa traže da ih nauči moliti, kao što znate, on ih uči moliti Oče naš. I evanđelist Matej je zapisao da Isus još jedan put iz tog te molitve Oče naša izdvaja samo jedno, a to je sljedeće. Kaže Isus, da, ako vi oprostite ljudima njihove pogreške, oprostit će i vama vaš Otac Nebeski. Ako li vi ne oprostite ljudima njihovi pogrešaka, ni vaš Otac neće vama oprostiti vaših. I zaista, dragi prijatelji, ovo je dramatičan tekst. Ovdje nema ali, ovako, onako. Je, Isus daje recept kako ćemo. Ima tamo u Ivanovom evanđelju, kada govori o trsu i o lozama, onda ima jedna prekrasna rečenica koja sve govori. Kaže, bez mene ne možete učiniti ništa. Nije moguće ući u proces praštanja bez Isusa Krista.
Naravno, ne daj Bože da ikada itko mora prolaziti ovako ekstremno i teško iskustvo praštanja, ali mi u našim svakodnevnim životima itekako imamo velikih obiteljskih rana, prijateljskih rana, kumskih rana koje nosimo i tu je naša prva linija borbe upravo u tom procesu praštanja. Pa koristim priliku da i kroz ove primjere pozivam i sve nas da u našim svakodnevnim životima promatramo svoju poziciju upravo u toj kreposti i najbitnijoj, ajmo reći, najbitnijem za spasenje, a to je praštanje. Naime, ja sad moram otvoriti ono što je meni puno teže. Znate, ljepše je biti ovako mučitelj, heroj. Ovo je onako jedna lijepa priča, pa ti malo to laska. Jer sad sam preživio, pa vi to slušate, divite mi se, jela. Ali ja sam svoj oprost prošao kroz vrlo jedan težak put. Znate, ja vam neću detaljno govoriti kakve su moje ideje bile davno, davno, kada sam razmišljao jednog dana kada rat stane, pa kad moj Belgija mučitelj to zaboravi, pa ja dođem u Srbiju pa ga iznenadim. Neću vam detalje pričati što sam mislio. Međutim, do oprosta dolazim 2000, mogu reći 9. početkom, kroz Bibliju, Sveto pismo, u samici Remetinečkog zatvora. U tom trenutku čekam suđenje za ubojstvo čovjeka kojem sam bio vjenčani kum. Kratko, nažalost, nakon što sam preživio ovako čudesno spašavanje, malo pomalo sam odlutao u svom životu i 15 godina lutao bespućima grijeha, a kulminacija svega je bilo 2008. ubojstvo tog čovjeka. Bez obzira na kontekst tog ubojstva je, nažalost, radilo se o kamatarenju, radilo se o reketarenju, radilo se o ozbiljnim prijetnjama mojoj djeci, mojoj ženi, mojoj obitelji. Međutim, moje zlo, moje ambicije u životu za uspjehom, njegovo zlo, nažalost, dovelo je do toga da je on izgubio život, a ja u tom trenutku na neki način gubio dušu. I čitajući u samici Sveto pismo, klasična preporuka, upoznaj prvo Krista, pa onda kreni dalje, dolazim do Isusa na križu koji govori: oprosti im, Oče, jer ne znaju što čine. To je bio trenutak kada sam u samici odjedanput, iako sam ja već 3-4 puta taj dio pročitao, nije me dotaknulo, i onda bacam se na koljena i shvaćam, vraća me u tu moju kuću. Bože, ja nisam tamo ni jednog trenutka rekao oprosti mojim neprijateljima. Shvaćam u stvari da je oprost ono što mi treba u oba dva smjera. I ja oprostiti drugima, ali i drugi imaju što u meni oprostiti. Bog me tada otvara da počinjem spoznavati svoju grešnost. Shvaćam da sam u tih 15 godina nakon ovako velike milosti zgriješio gotovo, ali doslovno, dragi prijatelji, po svih 10 Božjih zapovjedi i po svih 7 smrtnih grijeha. I u stvari, shvaćanje mene kao grešnika otvara me vapiti Kristu da mi pomogne praštati. Moramo biti u oprostu ozbiljni. Oprost je ozbiljna stvar. Jer rane neoprosta su duboke. I oprost nije puknuti prstom i sve je gotovo. Ali Bog dragi, Isus Krist, silom Duha Svetoga daje nam razum. Svatko od nas, kad bi ga ovdje pitali da li je oprost, ajmo reći tako, dobra stvar, ma niko od nas ne bi rekao nije to dobro. Svi znamo da je dobro. I upravo u tom razumu, tu je naša prva stepenica gdje mi prihvaćamo da je oprost jedini lijek. Ali kako s oprostom? Poslije nalazimo i Svetog Stjepana čini kao i Krist. Oba dvojica se obraćaju Ocu. Krist kaže oprosti im, Oče. Stjepan kaže ne uzmi im, Oče, ovo za zlo. Njih oba dvojica, u biti Krist osobito kao naš i učitelj, osim svega što on je, on nas uči kako. Kaže bez mene ne možete ništa učiniti i daje poruku: Oče, obratimo se Ocu. Ja sam imao, kada sam se 2008. obratio i kada sam krenuo u svoje obraćenje, onda sam razmišljao kako ću doći Belgiju pa ga odmah izgrliti, izginjaviti ga s oprostom pa mu reći sve sam ti oprostio. Međutim, to je taj početak obraćenja kad mi letimo, kad mi lebdimo, kad smo i nerealni, i to je nekako normalan nekakav put obraćenika. Međutim, prvo s Bogom to rješavaš. Bože,
Meni je teško oprostiti. Pun sam mržnje, pun pamtim to sve prejako, prežestoko. Želim i osvetu, želim i neku možda i pravednost. Čak želim, Bože, da ti izvrši svoju pravdu. Sve ti to predajem. Predajem ti to svoje ranjeno srce i ti mi ga mjesi i liječi i vodi prema oprostu. I to je jedini put na koji način možemo krenuti prema oprostu. Prvo, shvatiti svoju grešnost, shvatiti koliko nam Bog prašta i da zbog toga i zahvalnosti prema Bogu i mi zamolimo Boga da nam pomogne da i mi možemo praštati drugima. Naravno, oprost ne ide bez molitve i bez odnosa s Bogom. A ja bih o molitvi htio reći nešto i u kontekstu Domovinskog rata. U tim mojim istraživanjima imao sam susret sa srpskim vojnicima s druge strane. Jedno najjačih svjedočanstava molitve bilo je sljedeće. Srpski vojnik mi ovako svjedočio. Otprilike 2 dana prije mene je bio na Veleprometu i sad on govori, još je bili su puni oni hangari naših zarobljenika i on kaže, znaš, bio sam sa 5 svojih saboraca tamo na Veleprometu i vaše ljude izvode iz tih hangara okolo ih i ubijaju, kaže. A iz hangara odjekuje snažna molitva. Okrenuo sam se svojim saborcima i rekao sam, poslušajte kako oni mole, mi nemamo šanse dobiti ovaj rat. Što je bitno? Oni su u pobjedničkoj euforiji. Oni su pobjedili tu bitku. Oni govore, idemo na Vinkovce, idemo na Osijek, idemo do Zagreba. A taj vojnik govori tako istinite, proročke, dramatične riječi. Nemamo šanse dobiti ovaj rat jer oni mole. Zaista poslije sam saznao od svojih ljudi, istraživao sam zaista da vidim da li je to istina, da naši ljudi su naglas molili krunicu u tim hangarima dok su njihove izvodili i ubijali ih. A mi znamo kako je rat završio. Isto tako vi, dragi branitelji, koji ste branili domovinu, a već i vi drugi znate. Ma naš početak rata je bio dramatičnija bitka od Davida i Golijata. Volim onako simbolično malo i karikirati. David je barem imao tu pračku pa se dočepao pračke, pa je dobro Bog dao ruku zavrtit i pogodio Davida i ubio ga. Mi gotovo da nismo imali ni tu pračku. Ima još jedno svjedočanstvo bivšeg ateiste, Zdravka Tomca. Kaže, bili su kod pape Ivana Pavla Svetoga i tražili su pomoć, što je tamo bilo u vrijeme kad je trebao Vukovar pasti. I sad on tada ateist, odlaze oni od pape, papa ih potapša, ajmo figura slikovito reći, po ramenu i kaže, pomoćemo vam. E sad će crkva mjesec dana moliti za vašu domovinu, za slobodu, za vaš narod. I sad Zdravko Tomas tada svjedoči, kaže, a ja onako zbunjen izlazim, čudim se šta ovaj čovjek priča, daj kakva molitva. Međutim, papa je zaista cijeloj katoličkoj crkvi naložio mjesec dana, cijeloj katoličkoj crkvi u svijetu, da mole za našu domovinu. Ja moram ovo kratko, ali to je puno zanimljiviji i širi kontekst. I sad zamislite, Vukovar je pao tih dana, ali je činjenica, po isteku te molitve, zaista, Hrvatska je ustabilila svoju liniju obrane. Hrvatska je da pače već u studenom i u prosincu krenula sa nekim oslobodilačkim operacijama na zapadnoj Slavoniji, dole kod Otočca. Znači, praktički gotovo neprijatelj nije nigdje više napredovao. Nešto sitno kod Dubrovnika i nešto sitno kod Zadra, ali to je vrlo brzo vraćeno. Čak i kad je došlo Sarajevsko primirje 3. siječnja 92. godine, ono čak nama u tom trenutku nije ni pasalo, jer smo bili u jednom dobrom napredovanju. Međutim, kako smo mi počeli pregovarati o Sarajevskom primirju puno ranije, kad smo bili u nepovoljnoj poziciji, morali smo ga ispoštivati. A mi, svaki od nas koji je bio u ratu, sigurno ima svjedočanstvo Božjeg djelovanja. Ma imamo i akcije koje smo radili kad nije bilo izvedivo da ih napravimo, Bog ti otvori i sve se završi kako treba. Znate, kada gledamo u kontekstu Vukovarske bitke, Sveto pismo puno je toga kada Izraelci ratuju vrlo puno slabiji od svojih protivnika. I što kaže Bog, zamuti pamet njihovim neprijateljima. Kad gledate taktiku njihovu ratovanja na Vukovaru, to je najtipičniji primjer. Kako su jednu bitku koju uopće na neki način nisu trebali ni voditi, išli u bitku koja im je na kraju slomila zube. Tema Vukovara je jedna posebna tema, ali ukratko ću reći, vrlo argumentirano opovrgavam 2 lažne teorije.
Jedna je dogovoreni rat, druga je izdaja Vukovara. Znate, od doba Isusa Krista, kad je žrtva teška, mučenička, pokušava se obezvrijediti. Kažu da je napisano knjiga protiv ove riječi Božje, kad stavimo Bibliju i kad bi stavili sve knjige koje su napisane protiv nje, došle bi po naslovima do vrha Eiffelovog tornja. Zli svaku svetu žrtvu želi omalovažiti. I sada krećem na žrtvu. Zaista, svjedočio sam kako su naši ljudi umirali sveto, ponizno. Nitko od njih nije psovao, proklinjao, niti jednu ružnu riječ izgovorio. S jaucima boli do duše, ali s molitvom na usnama, dozivajući Boga, Oca, Majku Božju, svoju majku, odlazili su u smrt. I to su sveta umiranja. Ne samo u ovom domovinskom ratu. Naš narod je pun mučeništva. Naš narod kroz stoljeća je pun mučeništva. I upravo na tim mučeništvima, ja ću morati to tako reći, onako malo figurativno, zbog tih mučenika i mučeništva, mi smo ipak malo draži Bogu. Mi smo imali puno ljudi koji su sveto umirali za ovaj narod, za ovu vjeru, za ovu zemlju. I Bog to zna cijeniti. A isto tako, gdje god je ljudsko pravedno mučeništvo, Isus to mučeništvo i tu krv privija u svoje mučeništvo. I sa svojim mučeništvom blagoslivlja ovu našu domovinu. Da bi bili svjesni koliko nas Bog voli, moramo se okrenuti prema svom narodu i dati mu malo packu. Samo da bi shvatili koliko nas Bog voli. Nama je neprijatelj u domovinskom ratu ubio 15.000 ljudi. U Bosni i Hercegovini izgubili smo još oko 7.200 naših braća i sestara. Kada tome zbrojimo i Blajburg i sve te grobnice koje možda još nisu ni otkopane, pa kada možda zbrojimo i neke bitke s Turcima i tako dalje u našoj povijesti, sva stradanja, draga braćo i sestre, mi ne možemo doći do jednog broja koji ću sada spomenuti. Od 78. godine do 90. naš narod je po službenim podacima HZZO-a ubio 603.000 nerođene djece. Od 90. do 2015. ubišmo još 233.000. A kažu i nezavisni stručnjaci da je taj broj možda i puta dva. Draga braćo i sestre, pred vama je čovjek koji je grešnik bio u svim strukturama grijeha, pa nažalost i u tome. I nisam ovdje da bi prozvao i mučio nečiju dušu. Ovdje sam samo da bi upozorio na taj grijeh, da bi i vama, braćo i sestre, otvorio dušu i srce da se odreknemo tog zla i u svom promišljanju, podržavanju i bilo kakvom i najmanjem podržavanju tog grijeha. Taj grijeh valja osuditi. I on je po crkvenom zakonu vapijući u nebo grijeh. I naš narod mora okajavati taj grijeh. Mora ga staviti pred Boga. A što svi mi koji smo imali problem s tim grijehom? Imamo povlasticu kleknuti pred Gospodina Boga Isusa Krista, odreći se tog grijeha i biti spašeni. U Ezekijelu kaže, ne samo da ću ti oprostiti, ne samo da ću ti oprostiti, zaboravit ću ti. Pa si, šta je to čudesno? Dođeš pred Isusa i sad ti nešto boriš se jadan, hoćeš mu reći, znaš ono, ma ne, gotovo, uopće ne sjećam se. Budite toga svjesni. Osobito ovdje vidim da je struktura, reću, zrelijih ljudi. I sad neko bi rekao, a pa sad to nama više ne treba. Da pače, nas mladi slušaju i tekako. Na nama je da o tome govorimo, da nema tabu teme, dragi moji prijatelji, braća i sestro, ko će zbrojiti spirale, ko će zbrojiti antibaby pilule, koliko nam je Bog milosrdan, koliko nam Bog prašta. Prekrasno. Drugi veliki grijeh, bogopsovka. Zamislite, Mojsije tamo daje kamenovati mladića zbog toga. U Novom zavjetu nema kamenovanja. Ali pazite, bogopsovka je smrt za vječnost. Ako netko ima problem s tim, zamislite koliko je to milost da od danas kažeš da, neću više Boga psovati. Možda imaš problem s molitvom, možda još nemaš snage za molitvu, možda nemaš snage ni čitati Sveto pismo, možda ti je malo i dosadno na misiji, ali barem taj korak, Bože, više te ne psujem. Jer danas sam se digao na svoje noge, otišao sam na WC, popio sam kavu, popio sam čaj, u prvih 15 minuta imaš 100 zahvala Bogu, a ti odeš na kavu ujutro s prijateljem i 5 puta Boga opsuješ. I prema drugima, s ljubavlju rješavajte to.
zagrli brata, sestru u tišini na uho, s ljubavlju mu reci, nemoj brate Boga. On ti daje život, on ti daje sve. Jer, kaže, zašto naš narod treba oprostiti? Zato jer se i nama prašta i Bog nas ljubi. I dok god mi ne praštamo, mi želimo rješenja, a ne pouzdajemo se u Boga. A opet ću ponoviti, oprost je i onaj trenutak kad veliš, Bože, ne mogu oprostiti, ali mi ti pomozi. To je trenutak kada ti počinješ praštati. Evo, a najbolje ćete osjetiti taj trenutak kada iskreno počnete moliti za svoje neprijatelje i one koji su vas povrijedili, da ih Bog spasi. Nema veće želje čovjeku nego želiti da se spasi u vječnosti. Nema poklona koji mu možete pokloniti, nikakve vrijednosti, osim molbe ili jedan dan u mjesecu otpostiti na kruhu i vodi, ako možete, ako ne, može biti blaže, za obraćenje nekoga. Mi svi u svojim možda obiteljima, imam ja prvi, u obiteljima imamo ljude koji trebaju put ka Kristu. I tu je naša odgovornost da upravo mi koji smo ovdje pri oltaru, koji smo svjetlo tog svijeta, koji smo sol te naše zemlje, da iz nas izađe ta snaga. Jer pazite, ja obilazim dosta župa, nekakav podatak govori, vjerojatno se tu uklapa i ova statistika, rijetko gdje dođe 10% ljudi od ukupnog broja župljana na misu. Rijetko u kojoj župi. Ali upravo tih 5, 7 ili 10% tu je ta snaga koja će onda to svjetlo svijeta proširiti na našu domovinu. Vi koji jeste tu, osnažite svoju vjeru. Uz vaše svećenike, uz vašu crkvu. Danas je strašan napad na crkvu. Da, crkva ima problema. Isto kao i svaka obitelj. Zar nema obitelj problema? Šta ćeš, pokupiti kufere i otići? Nećeš. Borit ćeš se za svoju obitelj. Borit ćeš se za svoju crkvu. Prolazit ćeš sa svojom obitelji dobro i loše, kao i sa crkvom. Ali nećeš odustati. Zato jer zli to i želi da odustanemo. I onda najviše gubimo. Mi smo kršćani ljudi nade i upravo sve ovo što obilazim, vidim jednu veliku nadu, vidim veliku nadu u mladima. Mladi su željni Boga. Toliko zajednica, toliko svega se osniva, bitno je samo da naša sveta crkva to prepozna i da nas sve te laike, dobro što se kaže, drži pod sobom i pomaže nam. A toga je sve više. I to prepoznaje sve više i crkva i upravo taj laikat sa našim svetim svećenicima mogu donijeti Hrvatskoj blagoslov. Jer nema nama drugog vladara ni kralja koji će nam dati blagoslov dok mi kao hrvatski narod ne shvatimo u punini našu izrečicu Bog i Hrvati. Ne da ona postane idolatrija, naša hrvatska domovina ne smije biti nama idolatrija, nego punina odnosa s Bogom. E tad će Bog dati nama pomazanike koji će nas u punini voditi u svetosti. A nažalost, mi bi obrnuto. Ne ide bez Boga. Ali ja se nekako tješim, još nije 40 biblijskih godina, pa jedna velika Božja karakteristika je strpljivost. Pa učimo od njega, budimo strpljivi, ali činimo i djelujemo onako kako on od nas traži. Evo ga, slava Kristu, skoro sat i 10 minuta. Možda i više, ne znam. Ovako, večeras, ja uvijek imam malo, ovako mi je nezgodno kad dođe taj kraj, pa ja onda nudim tu neku knjigu, pa to nešto onda košta, pa to mi je uvijek nekako borba sve ove godine. Ali eto, od nečega se, ono što se kaže, u tom putu treba živjeti, ali danas sam napravio jedan ovako, ajmo reći, izuzetak, nije problem što se kaže niti darivati, da pače svi bi mi to trebali u svom djelovanju. Uvijek se borim s onih 10%, pa ajde Bože, bar da dođem do 3%, pa do 4%, pa kad dođem do 5%, to će biti aleluja, a do 10% valjda ono kad ću već biti možda svet na ovoj zemlji, pa ću možda doći, ali o tom potom. Ali evo da puno ne kompliciram, danas je knjiga za 50 kuna, inače je za 100, tako da s obzirom da su utrine moj kvart gdje sam jeo puno ćevapa i kolača pojeo, danas će biti za 50 kuna. Evo, hvala vam lijepa. Ako ima možda neko pitanje, da pače, ako znam, ja ću odgovoriti. Evo, možete i postaviti koje pitanje. Hvala.